To je nagrada zapravo za one ljude koje šira publika i šira javnost ne poznaje dovoljno. Dakle, to su instrumentalisti koji su zaslužni za sve one glazbene kulise i informacije glazbene koje se probijaju pored tekstova i melodija pjevača. Ovdje smo večeras imali priliku, odnosno Split je imao priliku uživati u koncertu 4, odnosno 5 dobitnika nagrade, od ukupno njih 18, koliko ih više manje svake godine. Ne, varira broj od 17 do 19, kako koje godine, ne? Pa naravno da svaka nagrada struke puno znači nama glazbenicima. Nekako smo mi instrumentalisti uvijek u pozadini iza pjevača i svih ostalih. Tako da naravno kad vas ljudi iz struke, kad vam dodijele jedno priznanje, naravno da to svakome nas puno znači. Isto naravno bitno je da se mi svi međusobno okupimo na jednom ovakvom događanju i podijelimo iskustva, jer uvijek se negdje usput vidimo i tako dalje. Ako baš ne svirate konkretno s ljudima, onda nemate prilike ovako s njima komunicirati, tako je zapravo i s te strane to jako lijepo. Pa super je osjećaj. Naime, status je dobiven prije 4 godine, nadamo se da će biti još statusa u budućnosti u kategoriji pop glazbe. Meni je želja dobiti status u kategoriji jazz glazbe. Pa nagrada je, čujte, kad vidite tko je tu nominiran, ne može se reći da nije važno. Dakle, izuzetno je prestižna i kogod kaže da mu to ništa ne znači, mislim da nije iskren. Pa evo, lijepo je biti u Splitu, ponajprije. Zahvala HGU Split koji se potrudio da odsviramo i da imamo najprije odličan razlaz, što je za nas glazbenike jako bitno. I da ponovno nekako se nađemo sa glazbenicima, kolegama koje ne stižemo jer smo svi na svojim stranama, letimo na svakoj na svom dijelu. Tako da je ovo jedna idealna prilika na kojoj se svi onako uspijemo nekako naći. Malo za džemat, za svirat zajedno, možda i nekakve nove kontakte spojiti, tako da svaka čast organizaciji HGU.